久了，没有，我们发。Što su oni učinili za nas, najviše što su mogli, ugradili svoj život u našu slobodu. No, dakle, molimo da sve ove čija su imena ispisana ovdje na ovoj ploči, u ovome spomen obilježju, u znaku pobjede i križa Kristova, i ćemo se prisjetiti i svi naši dragi pokojni, tako za oni koji počivaju tjelesa na groblju ovdje u Buhovu i raznim drugim grobljima, ali za one čija grobova ne znamo. Danas o 50. obljetnici župe prisjetit ćemo se i svih pokojnika koji su svoje živote ugradili u ovu župnu zajednicu. Prisjetit ćemo se svih dobročinitelja i za sve njih moliti gospodinovo milosrđe i vječni mir u gospodinu. O milosrđu Božijem počivalo u miru. Amen. Ja govorim, Jure, nemoj metek sam, on se tamo nosi. Pa ne za 10 sam ti rekao. E, da se onda isto dobro. Viš. A vi? Ti hvala, gospodine Bože, naš lipo ljudsko je darovitosti i radu. Usavršuješ svoje stvorenje i po nasima ljudskoga roda na divan način odzemljuješ svoju većinu i dobrotu. Jeli molim da svi koji se budu služili vodom što će ovuda teći, svaki prema svojoj potrebi, spoznaju tebe, izvor vode žive, od koga neka crpe vodu, što struji u vječni život,
po Hristu gospodinu našem. Amen. Danas kad obilježavamo 50 godina župe Bukovo, završili smo i mrežu lokalnog vodovoda i svečano pustili rad vodovoda. Dakle, ovo je jedna relativno mala župa, klimatski vrlo povoljna za život, ali možda baš taj nedostatak pitke vode, odnosno vodovoda, mnoge ljude potaklo da osele, da pronađu neko mjesto, novo mjesto za život. I ja vjerujem da će ovaj klijent samo otvaranja vode, voda je, to znamo, krvotok za svako naseljeno mjesto, jel'i? Da će motivirati mnoge da ostanu živjeti ovdje, da svoju budućnost promatraju upravo ovdje u ovom toplom, finom kraju Like. Svi su se nešto mi uključili, mi smo inače jedna mala zajednica, mogu reći da je dosta složna zajednica, vrijedna, tako da bilo što se organiziramo, ne nailazimo ni na kakve otpore unutar same mjesne zajednice, i to je jedna, evo, velika prednost. Zato su svi danas ovdje, doslovno svi koji su fizički mogli doći, oni su došli danas, evo vidite, druže se, pjevaju, danas se. Meni Buhovo više nije uopće neka marginalna mjesna zajednica, oni su na ovom na regionalnom putu prema Međugorju, što nije beznačajno, i to je svakako isto jedna prednost kad si prometno povezan. To je ono što kaže, čini me, kada se da skidamo s dnevnog reda još jedno mjesto zajednice. Mi smo ovo dana raspisali natječaj i Dobrkoviće i Krespolje, i to je sad tu, što se tiče Pivarca, Pivar i Krajev, Kočarin, i valjda ćemo manje pričati, kako je vodi pričati o nekim drugim stvarima koje su ostale jako bitne na današnje vrijeme. A evo, ovo priliko čestitam i 50. obljetnice župe, te duhovne institucije koja je za nas kao narod jako bitna. Ipak taj dio naša vjera je bila nositelj ustrojnosti, napretka i ustrojnosti na ovim prostorima u zadnjih 50-60 godina. Tako da je sigurno taj dio duhovni dao doprinos veliki da danas se u Bukovu doživljava ovo što doživljava. Duše
Malo je ljudno na zvuci pod bovskim.